Oprostite što mi je kadar malo u koso. Ovo je bio iznimno težak tjedan za mene, možda najteži u ovoj godini. Ali život ide dalje i neovisno o tome što vi vidite na Instagramu i gdje ja stavljam sretne slike i sve, to ne znači da ja u svom privatnom životu možda ne proživljavam neke situacije s kojima ne želim jednostavno vas zamarat, ali bit će sve dobro, treba razmišljati pozitivno. Sve se u životu događa s razlogom, iako ponekad mi ne znamo koji je to razlog i zašto smo došli do tu gdje jesmo, ali spletom okolnosti, snimam s mobitelom. Prošli vikend sam već trebala snimiti ovaj video, no neke stvari su se izdešavale i nisam bila u mogućnosti, ali nema veze, napravit ću ovo najbolje što mogu. Danas idem napraviti nešto što sam dugo maštala, što sam dugo planirala, što mi je dugo bilo na umu i što sam dugo htjela napraviti i idem na mjesto koje me treba i idem na mjesto koje će meni pomoći da se ja bolje osjećam i da napravim nešto dobro, nešto pozitivno. I kad odlučite, svi ste pozvani da dođete tamo i da pomognete nekom kome je to doista potrebno. Tako da ovaj video nije sponzorirani, ovaj video nije namješten, ovaj video radim isključivo za sebe i kako bi podigla svijest o važnosti ovakvih stvari. Pomagačica. Evo me, desna ruka. Jesi spremana? Jesam. Najspremnija ikad za dijelit ljubav. Još nećemo otkriti di idemo. Nećemo. Idemo dati Spremna. ljubav. Spremna. Ti si ljepoto, ha? Da, kako si miran. Ima dobro ime. Ljugat. Da. Evo nas u skloništu u Velikoj Gorici. Poanta mog dolaska ovdje je da što više vas pozovem da dođete volontirat i da date pažnju ovim ljudima. Jer čujete koliko oni žude za ljubavlju i mislim da naših 2 sata tjedno. Čekaj, ljube,
Ovo mjesto je puno više od azila, ovo mjesto je puno više od skloništa za nezbrinute životinje, ovo mjesto je puno ljubavi. Ako ikad se nađete u periodu života da vam treba podrška, da vam treba ljubav i da ste voljni dati nekom ljubav, mislim da je ovo sklonište za pse i općenito za životinje savršeno mjesto gdje možete pronaći svoj unutarnji mir i gdje možete napraviti nešto dobro i dati malo ljubavi tim psima. A ono malo ljubavi što vi njima date, oni će vam vratiti neprocjenjivom ljubavlju. Tako da životinje su čudo, životinje su nešto najljepše na svijetu i trebamo brinuti za njih, trebamo paziti na njih i pomalo sam ostala bez teksta, a to mi se doista rijetko događa. Morate doći ovdje da shvatite o čemu ja pričam. A svi psi vole punđice. Wow, kak si ti zgodna sad, vidi TikTok. Evo, sad pozira. Da. Sad pozira za fotku. Pa ti si pesek za izložbu? Da, ne sad ono. Hoćete kako ja prošetati? Bravo. Evo, vidjeli ste kako je moj dan danas izgledao. Puno ljubavi, puno pažnje, puno prekrasnih psećih njuškica, psećih okica. I evo, ko što je moja Doli ovako sretna na toplom i razmažena mala curica, želim da svaki pas dobije priliku za domom i molim vas da se u što većem broju odazovete, da razmislite o tome i umjesto jednog odlaska na Sljeme ili u prirodu odete u sklonište u Velikoj Gorici gdje možete prošetati peseke, dati im pažnju, dati im ljubav i vjerujte mi, oni će vam 10-struko vratiti. Si slažeš?